Ponekad povijest ne govori kroz knjige, već kroz valove i jedra brodova koji su donosili ljude, mirise i priče iz dalekih zemalja. Ovo je priča o susretu koji je promijenio obalu Jadrana. Nekad su valovi Jadrana nosili više od soli i pjene. Nosili su mirise začina, sjaj tkanina i riječi iz jezika dalekih zemalja. Ovdje, gdje se kamen grli s morem, svaka lađa je donosila novu priču. Stoljećima prije, brodovi iz Levanta i Sjeverne Afrike pristajali su ovdje, u kamene luke Jadrana. Donosili su sol, mirise, tkanine i sitne genetske tragove koji su ostali do danas. Feničanski, rimski i osmanski putevi miješali su ljude i sudbine. U malim postocima, ali dubokog traga, linije J1 i T stižu morem, kroz trgovinu i nove živote. Prvi koraci na stranoj obali, nepoznata lica. Tko su? Što donose? Pogledi domaćih ispituju novopridošle. Oprez i znatiželja miješaju se sa žamorom ljudi. Pogledi se odmjeravaju. Hoće li doći do trgovine, do razmjene? Isprepleću se osmijesi, prepričavaju se priče. Uske ulice čuvaju šapat jezika iz dalekih krajeva. Pogledi kriju znatiželju, svaka sjenka, novu priču. Svaki kamen pamti, netko je ovdje stigao iz daleka. Otišao dalje ili odlučio ostati. Obala je oduvijek raskrižje. More ostavlja svoje gene u kamenu i ljudima. Dogovor počinje riječima, završava rukovanjem. Trgovina je most, a osmijeh najbolja valuta. Na licima početak trgovine, a možda i prijateljstva. Tržnica bruji, postaje kazalište boja i glasova. Žene mjerkaju tkanine, začine i čuda iz dalekog svijeta. Djeca znatiželjno promatraju strance i upijaju prizore koje će pamtiti čitav život. Svaki komad platna nosi priču o dalekoj zemlji, o morima koja je preplovio, o rukama koje su ga tkale pod nekim drugim nebom. Svaka nit prelazila je more i granice. Sada postaje dio tuđeg doma i nove priče. A ponekad, usred brojeva i mjera, dogodi se nešto drugo, pogled koji briše razliku između domaćeg i stranog. Jedra se dižu, brodovi odlaze i nestaju iza horizonta, ali trag ostaje. U pričama, u rukama, u krvi.